Dragi ljudi, ovo sam htio podijeliti sa vama i ovo ne bi mogao postići bez vas i zato vam hvala od srca. I zato ću vam pokazati moja prva reakcija kako je to izgledalo kad sam ja shvatio da smo počeli nešto zarađivati. Upravo u ovom trenutku sam saznao odnosno prije 2 dana sam saznao da nam YouTube je odobrio monetizaciju kanala i sad po prvi put vidim na svom kanalu da smo zaradili neki novac. Pa ajmo pogledati zajedno koliko je to. Znači piše 1,23 krune. To je to se računa od jučerašnjeg dana, ja mislim na oko 1000 pregleda. Uglavnom ne mogu ništa još trenutno govoriti o nekim statistikama, analizama, o tome ćemo govoriti u buduće, ali ovo je ona prva brojka koju sam primijetio i veseli me stvari vidjeti zato što napokon se isplati sav taj rad i trud kroz recimo skoro pa godinu dana, još za 15 dana će biti recimo godina dana kad sam počeo sa kanalom. I ovo je prvi novac koji možemo vidjeti da smo počeli zarađivati od našeg kanala koji vodimo Aleksandra i ja u ovom trenutku i to nas baš veseli, zato vam hvala i o ovome ćemo pričati puno više sigurno jer želim vam pokazati kako je moguće zapravo to sve postići i kako se to radi. Uglavnom pričat ćemo u budućim videima o tome. Ovo želim podijeliti sa vama kako bi vam prikazao da je moguće stvoriti još jedan izvor prihoda pored svog uobičajenog posla, kao u mom slučaju kuhara u Švedskoj. Kako sam zadobio kod vas povjerenje, rekao sam si da želim dijelove svog života dokumentirati, kao i ovaj trenutak kada sam stvorio još jedan izvor prihoda u Švedskoj. Želja mi je da podijelim sa vama moje znanje u financijama, prikazujući vam praktične savjete koje i vi možete primijeniti. Zato vas pozivam da se pretplatite i zajedno krenemo na put kako bi bili financijski slobodniji, jer često ćemo davati praktične savjete o financijama. Znam da među vama postoji puno kreativnih osoba, kao što sam ja, ali možda ne znate način kako bi mogli živjeti svoju kreativnost, strast ili hobi, te za to biti plaćeni. Te da nam to omogući financijsku slobodu, umjesto posla kojeg sad radimo za nekog drugog ili bolje iskoristimo svoje slobodno vrijeme i mogućnosti. Iz tog razloga ću vam pokazati kako sam stvorio još jedan izvor prihoda u Švedskoj, te kako vi možete stvoriti još jedan izvor prihoda kroz određeno vrijeme radeći ono što volite, te koliko sam čekao na monetizaciju YouTube kanala i koji su uvjeti za monetizaciju i kako to funkcionira. Još sam ubacio usporedbu koliko zarađuju youtuberi sa Balkana i u Americi, da vidimo zajedno koliko ko zarađuje, da vidimo tu razliku. Vjerojatno svi već znate kako se zarađuje preko YouTube-a. Ja bih samo volio ukratko objasniti za one koji možda ne znaju koji su uvjeti koji se trebaju ostvariti kako bi vas YouTube počeo plaćati. Od kad sam poslao zahtjev na monetizaciju kanala, čekao sam samo 2 dana. Ne znam sad da li je to zato što smo mi u Švedskoj ili zato što smo mi već prešli prag prije 2 mjeseca odnosno ostvarili uvjete za monetizaciju. Inače, za monetizaciju se čeka od 2 do 3 tjedna. Sad kad smo već kod toga, da vam objasnim koji su potrebni uvjeti da se monetizira kanal. Uvjeti su da se kroz period od 1 godine na kanal pretplati 1000 korisnika, a drugi uvjet je da se u tom istom vremenskom razdoblju ostvari 4000 sati ili 240.000 minuta gledanosti videa. Ovaj drugi uvjet, sati gledanost, je teže ostvariti nego broj od 1000 pretplatnika u godini dana, dok od mene to nije bilo pravilo. Ja kad sam prešao prag od 1000 pretplatnika 28.10.2019. godine, imao sam 6400 sati gledanosti, što je 50% više za postizanje uvjeta kako bi postali partner sa YouTubeom i ostvarili pravo na postavljanje oglasa za vrijeme videozapisa. Prije nego se pošalje zahtjev za monetizaciju, treba se napraviti AdSense račun preko svog e-maila. Unutar vlastitog YouTube studija sve je lijepo detaljno objašnjeno, samo se treba pratiti upute i neće biti problema. Da ja sad dugo ne pričam o tome. Dosta YouTubera se žali na visinu poreza koju moraju plaćati državi nakon što povežu YouTube s AdSense računom i preko njega dobivaju isplate na privatan bankovni račun. Ja sam išao na seminar kako otvoriti firmu u Švedskoj i te došao do informacija kako se bolje pripremiti. Ovim putem bi se zahvalio Gordani, Mirku i Mariju koji su mi dali puno savjeta i informacija kako bi mogao
lakše proći kroz ovaj cijeli postupak. Ja to radim kako bi YouTube povezao na biznis račun umjesto na privatni račun. Ako mislite i vi to napraviti, potrebno je dobro istražiti koju vrstu biznisa otvoriti u državi koje pokrećete biznis kako bi se izvukle maksimalna korist. U Švedskoj ova vrsta biznisa koju sam ja otvorio zove se Enhild firma ili kao što se kod nas zove obrt. Kad je YouTube povezan preko biznisa, postoje olakšice i nije potrebno plaćati državi visoki porez kao što je slučaj povezivanja na privatni račun. To je sve legalno, ali koliko ja vidim o tome se baš i ne priča. Proces otvaranja firme je potrajao zbog informacija koje je trebalo prikupiti kako bi se firma registrirala. Kad sam dobio potvrdu da je firma registrirana, povezao sam ju preko AdSense-a koji je trebalo čekati nekoliko sati. Te kasnije AdSense sa YouTube računom što sam čekao samo 2 dana. I već sam zaradio preko YouTube-a 1 krunu. Dobar početak! Zarada od oglasa za vrijeme videozapisa funkcionira tako da uvelike ovisi iz koje države netko gleda kanal, a ne gdje se nalazi kanal. Na primjer, oglasi koji su prikazani gledateljima sa Balkana ne donose kreatoru kanala veliku zaradu, jer navodno osobe koje gledaju videozapise sa Balkana slabije kupuju i manja sredstva imaju nego osobe iz država većeg standarda. Prema tome, lako je zaključiti da ovaj kanal će više zarađivati jer ovaj kanal ne gledaju samo osobe sa Balkana, nego već iz raznih država. Ali kako ovo nije prvi put da ću pričati o zaradi na YouTube-u, kada budem imao više dokaza i malo bolju analizu oko toga šta se događa na ovom kanalu, to ću podijeliti sa vama. Kada budem imao više informacija koje bi vama mogle donijeti neku vrijednost ili na neki način pomoći, ja ću otvoreno pričati o tome koliko ovaj kanal zarađuje i šta mislimo napraviti sa tim novcem. Od drugih youtubera koji javno govore o tome koliko zarađuju, saznao sam da je potrebno skupiti minimalno 70 eura kako bi se izvršila isplata sa AdSense-a na vlastiti račun. Ajde da bacimo oko na neke youtubere da vidimo koliko oni zarađuju, pa možda nekog od vas motivira da se upuste u ovakvu avanturu. Prije nego pričamo o brojkama da kažem šta je CPM. CPM znači cost per mile, u prijevodu iznos koji oglašivač plaća na web mjestu na 1000 posjetitelja koji vide njegove oglase. CPM uvelike ovisi o niši o kojoj youtuber priča. Ako se priča o nečemu od koje realno gledalac nema neku vrijednost, onda je vrlo vjerojatno da niti oglas neće donijeti veći novac kreatoru. Ako recimo youtuber priča o financijama ili make-upu, pa za vrijeme videozapisa iskoči reklama vezana usko za vašu temu, moguće je vidjeti da će CPM biti puno veći što samom kreatoru donosi puno više novaca od reklame. Još jedan uvjet za veću zaradu je količina reklama za vrijeme trajanja videozapisa. Ako je videozapis duži od 10 minuta, moguće je postavljati više od jedne reklame što donosi veću zaradu. Ovo ja osobno ne bih preporučio zato što velika količina reklama ometa i smeta gledalcu i samim time on napušta vaš videozapis. Umjesto toga imati samo jednu reklamu na početku, pogotovo ako je YouTube kanal mali koji se treba razvijati, jer šta YouTube gleda? On gleda da kada gledalac uđe na video kanal, da ostane što duže tokom cijelog videozapisa. Ako je osoba duže na videozapisu, samim time algoritam će gurati taj videozapis i širiti drugim gledalcima. I samim time ćete imati mogućnost privući nove gledalce. Sad vam pokažem primjere CPM-a kod nas i u Americi. Da vidimo koliko zarađuje, koliko je velika razlika. I baš me zanima koliko će ovaj kanal zarađivati s vremenom, jer realno je sa Balkana, ali se nalazi u Švedskoj. Jer ja ću o tome otvoreno i sve češće pričati, kako bi mogli razbiti malo tu tabu temu novca. Evo tu gledamo statistiku od Baka Prase na njegovom YouTube kanalu i vidimo da je on zaradio kroz 28 dana $744 i od toga ima 18 milijuna i 85 tisuća pogleda, što je brutalno. I kad bi računali CPM, to se računa na način tako da $744 podijelimo sa 18 milijuna, gdje to izađe na kraju 0,004 dolara. Znači to je manje od 1 centa. To je stvarno mali broj uzevši u obzir koliko ima pogleda. I on tu u ovom videu izražuje nezadovoljstvo, naravno, i ima pravo biti nezadovoljan zato što stvarno zarađuje jako malo s obzirom koliko ima pogleda.
Sada ulazimo u primjer di Balkan Tech priča o svojem kanalu i koliko on zarađuje i tu ćemo prikazati dva videa gdje on priča o jednom videu gdje je pričao neki vlog o jugu. Na tom videu on je zaradio $107 i ako podijelimo to sa 100.000 pregleda kojih je on imao, to izađe 10 centi. CPM se računa tako da uzmemo zaradu, podijelimo sa pogledima i onda puta 1000. Drugi video je o majnovanju gdje je zaradio $131 i ima 169.000 pogleda u to vrijeme, gdje je CPM izađe na kraju 0,7, odnosno 70 centi, što je možda i za naš prostor recimo i dosta solidna brojka. Idemo pogledati jedan video od američke kreatorice koja izražava nezadovoljstvo zato što je njezin CPM izričito mal, iznosi $1,60. Ona u ovom videu ima 822.000 pogleda i zaradila je od tog videa $1.344. Ako podijelimo $1.344 sa 822.000 pogleda, to izađe $1,63 CPM. Idemo na drugu američku kreatoricu koja ima malo pogleda, ali priča o zanimljivoj temi i zato je CPM na njezinom kanalu izričito visok. Ona u ovom videu prikazuje kako je zaradila $126 od samo 13.000 pogleda. Što znači da ako podijelimo 126 sa 13.000 izađe $9,4. I onda sam ja tu malo računao koliko bi Baka Prase zaradio da ima $9,4 na 1000 pogleda. Da Baka Prase zarađuje $9,4 na 1000 pogleda, tu gdje sam gledao gdje ima 18.856.604 pogleda puta 9,4 i onda podijelimo s 1000, to izađe nevjerojatnih $170.000 u samo 28 dana. Jer vidimo kolika je razlika zapravo i zašto u jednu ruku youtuberi sa Balkana imaju pravo da budu nezadovoljni. I onda ću vam pokazati još jednog kreatora kojeg ja pratim iz razloga zato što priča o financijama i sad ću vam pokazati koliki je njegov CPM. On u ovom videu prikazuje kako je na njegovom kanalu bilo 10.295.000 pogleda, što je 8 milijuna pogleda manje nego Baka Prase. Uzmimo u obzir da je Baka Prase zaradio, koliko smo rekli, $740, a Graham Stefan je zaradio $103.740 sa 8 milijuna manje pregleda. I sad da li ima pravo, na primjer, Baka Prase kad kaže kako je jadno šta oni tamo zarađuju? Naravno da je. Nešto bi se trebalo napraviti putem toga, zato što kreatori trebaju biti nagrađeni. Nije bitno da li je Baka Prase ili bilo koji, ili Balkan Tech, ili ima jako puno odličnih youtubera na našoj sceni. Ja mislim da bi ti ljudi trebali imati malo pristojnije zarade i biti nagrađeni za onaj rad koji oni proizvode. Ja sam gledao puno naših youtubera i stvarno kvalitetan content rade, odnosno sadržaj, i mislim da bi se to trebalo malo više cijeniti. Sad kad imate priliku vidjeti kako to sve izgleda, možda se pitate kako biste mogli biti vi dio svega toga. Po meni su ključne dvije stvari u početku. A to je šta vi volite, oko čega ste strastveni i na koji način to prenijeti drugima u početku besplatno. Da li vas zanima edukacija, humor ili šta god vi volite, jer od toga je moguće kasnije zarađivati. Potrebno je uložiti svoje vrijeme, učiti, truditi se i biti strpljiv dok se to ne ostvari. Ja sam na YouTubeu skoro godinu dana i tek sad vidim rezultate i da se sve to počelo isplaćivati. Realno još godina, dvije i moguće je da ću moći živjeti od toga i baviti se samo ovime. Da li je 2 godine truda puno ili malo da se živi život po vlastitim uvjetima, na vama je da procijenite. Ja ću o ovome još pričati ako se pokaže zainteresiranost za ove teme. Pišite mi u komentaru da li vas zanima da pričam o novcu i da vam prikažem koliko ovaj kanal zarađuje u buduće. Jer iskreno, ja bi to volio podijeliti sa vama. Upravo sam aktivirao Patreon račun i koga zanima kako ja radim videa, kako se pripremam, koliko i kako snimam, koju opremu i editor koristim, te ono što mislim da je važno za nove osobe koje misle napredovati na YouTube platformi, napravit ću mjesečno minimalno 2 videa gdje kroz teoriju i praksu
objašnjavam kako postignuti bolje i uspješnije rezultate vodeći svoj kanal. Ujedno time podržavate moj rad i dajete meni vremena da radim bolja i kvalitetnija videa za vas. Moj Patreon link bit će dolje u opisu, pa bio bi vam zahvalan da bacite oko. Hvala vam što ste ostali sa mnom do kraja i vidimo se u sljedećem videu.